Ispred crkve Svetog Nikole u Starom gradu na otoku Hvaru okupilo se mnoštvo građana, vjernika, djece i znatiželjnika. Svake se godine tradicionalno pali brod ispred zavjetne crkve starogrojskih pomoraca. I ove se godine našao stari isluženi brod koji je kao žrtva prinesen za dobrobit pomoraca, ribara i putnika. Sveti Nikola uvijek se s veseljem dočekivao, naročito od najmlađih otočana, jer im donese slatkiše u čarapi ili ih stavi pod jastuk.